ovaj zakon koji je utvrđen na sjednici vlade prati i mišljenje Ureda za zakonodavstvo, mišljenje Ministarstva pravde i izveštaj o usklađenosti koji je također sastavni dio dostavljanja teksta zakona na mišljenje Ureda za zakonodavstvo. No što je važno napomenuti da smo mi u ovom proteklom periodu trajanja javne rasprave sumirali sve pristigle primjedbe, sugestije i mišljenja na tekst zakona koji je razmatran na sjednici Doma naroda, naravno uvažavajući i prijedloge i mišljenja koji su nam dati na samoj sjednici Doma naroda od strane pojedinih delegata koje smo također izanalizirali, razmotrili i određene primjedbe i sugestije uvrstili u ovaj tekst prijedloga zakona o izmenama i dopunama zakona o igrama na sreću. Ono što je važno napomenuti jeste sljedeće, to je da smo član jedan zakona o izmjenama i dopunama precizirali s aspekta proširivanja samog predmeta zakona u smislu društveno organizovanog priređivanja igara na sreću, jer pokušavamo projektovati pravila o ponašanju u ovoj djelatnosti na način da zaštitimo prije svega igrače, građane igrače, prije svega da eliminišemo pojavu kriminalnih radnji i prevara, eventualno tih ekstra profita i da na određen način izdvajamo dio sredstava za humanitarne potrebe. Upravo taj balansirani pristup između društveno organiziranog priređivanja igara na sreću i izdvajanja sredstava za humanitarne potrebe na određen način je osnovni koncept koji se držao ovih izmjena zakona o igrama na sreću. Pored toga, vrlo je važno napomenuti da su uz ove primjedbe i sugestije na osnovu konsultacija i usaglašavanja između Ministarstva financija i Ureda premijera došlo se do sljedećih prijedloga koji su vrlo bitni s aspekta i prijedloga dati u javnoj raspravi i s aspekta najnovijih rješenja kad se tiče oporezivanja igara na sreću kako na ulazu, tako na izlazu. Šta to znači? To znači da varijanta koja je bila predložena prije svega da se RNG klađenja tretiraju na način da se kod uplata utvrdi naknada od 5%, ona je zamijenjena na sljedeći način, a to je da kod RNG klađenja osnovica za primjenu određene naknade koja je utvrđena u visini od 20% bude uplate minus isplate. Ono što je na određen način definirano kroz čitav niz prijedloga koje smo dobili od strane priređivača igara na sreću, kako organizovano, tako i pojedinačno od pojedinih kladionica, kroz ovo udruženje za priređivanje igara na sreću opštine Vitez, preko Evropske organizacije za priređivanje igara na sreću koji su na određen način izrazili zabrinutost vezano za ovaj predloženi dio načina uvođenja naknada na uplate i kod ovaj određenih naknada za oporezivanje dobitaka. Ono što je važno napomenuti jeste da smo zadržali progresivni sistem oporezivanja dobitaka od igara na sreću, a to je izraz onog principa vertikalne pravičnosti da oni koji dobiju više ili zarade više trebaju platiti i više poreza, tako da taj koncept ne odudara od koncepta koji je prisutan ne samo u zemljama tranzicije, nego i u zemljama zapadne Evrope.